Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Jelačić grada. I ovoga puta vam donosimo aktualnosti i priče s područja grada Zaprešića. Zato ostanite s nama. Naša ekipa posjetila je centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda iz sustava javne odvodnje aglomeracije Zaprešić. Uređaj je to na koji dolaze vode iz kućanstva industrijske i oborinske iz Zaprešića i svih 7 okolnih općina. Centralni uređaj za pročišćavanje otpadnih voda u Zaprešiću, kao što sam naziv kaže, pročišćava vodu. Nužno je i bitno pročistiti ju, jer svi znamo da je voda osnova života. Ona nam donosi nekakve mineralne tvari i sudjeluje u našim metabolitičkim procesima. Međutim, isto tako je paradoksalno da je upravo ta voda, kada je u obliku, znači otpadne vode, glavni uzročnik bolesti, kao što su kolera, salmonela, trbušni tifus, hepatitis i zato je nužno pročišćavati otpadnu vodu. Nepročišćena otpadna voda stoga itekako može utjecati na stanovništvo. Cijeli ekosustav je zapravo isprepleten i postoji bezbroj interakcija između života u vodi i na kopnu. Naprimjer, ako pratimo jedan životni tijek komarca i kako se on razvije, znači on se razvije, mrijesti se u vodnim staništima, a ta otpadna voda nepročišćena mu je zapravo hranjiva podloga za njegov rast, razmnožavanje i on se natrag može vratiti, znači u interakciji s čovjekom, znači prilikom ugriza komarca i na taj način se i prenose zarazne bolesti, znači stvara se jedan krug, odnosno ciklus koji zapravo, i zato je opet nužno pročistiti tu otpadnu vodu da ti teški metali i različite onečišćenje ne dospiju uopće u vodene tokove. Otpadnu vodu koja dolazi do uređaja za pročišćavanje čine različite vrste. To su znači sanitarne otpadne vode iz kućanstva, industrijske, oborinske vode, zaobalne i tako dalje. Znači mješoviti sustav kanalizacije. Ovaj tehnolog prenio nam je i svoja saznanja o kolikim se količinama vode radi. Voda je sa područja cijele aglomeracije grada Zaprešića. Godišnje dođe otprilike 4,5 miliona kubika trenutno, što je negdje znači 4,5 milijardi litara vode, otprilike 2000 olimpijskih bazena vode. Aleksandar nam je pojasnio kako se provodi proces pročišćavanja kada otpadna voda dođe na uređaj. Voda se pročišćava u 3 stupnja. Znači prvi stupanj je mehanički stupanj, drugi stupanj je biološki i treći stupanj je stupanj gdje se uklanja dušik i fosfor. U prvom mehaničkom stupnju se znači odvaja grubi otpad i primarni mulj. U biološkom stupnju, koji je najzanimljiviji stupanj pročišćavanja voda, sudjeluju mikroorganizmi koji zapravo otpadnu tvar iz otpadne vode koriste za svoj razvoj i razmnožavanje i koriste kao hranu. Znači u tom drugom stupnju mikroorganizmi pročišćavaju vodu i treći stupanj je kemijski gdje se reducira fosfor tretiranjem nekih kemikalija, a dušik se odvaja procesima nitrifikacije i denitrifikacije. Pročišćena voda dalje ide u prirodni recipijent, u ovom slučaju u Savu. Sam centralni uređaj naime nalazi se u blizini recipijenta na kraju Kolodvorske ulice u Zaprešiću. U muzeju Matija Skurijeni otvorena izložba Galerije Razvid koja djeluje u Novim Dvorima dok Pučko otvoreno učilište Zaprešić ne bude obnovljeno. Predstavljena su ondje djela predsjednika Hrvatskog društva likovnih umjetnika Istre. U muzeju Matija Skurijeni otvorena je izložba Imaginarni krajolici, ptice, djela akademskog slikara Milana Marina. Ipak definirane krajolike ili ptičja krila na platnima velikih dimenzija morat ćete potražiti u umjetnikovoj mašti i sjećanju te u sebi. Danas suvremeno slikarstvo zapravo ne teži nekoj, da kažem tako, realnoj, racionalnoj prikazivanju pojavnosti. Taj dio mimezisa smo davno napustili i sad zapravo svaki od nas autora mora duboko poniriti da u dubinu vlastite duše i da one sve one nakupljene percepcije koje smo stvarali godinama da ih na neki način ispoljimo kroz naše slikarstvo, a to je znači sa puno mašte, sa puno
imaginarnih stvari, nekakvih nečeg neracionalnog, što bi se reklo, pomiješano naravno sa racionalnim našim percepcijama i svim onim intuitivnim, pa i čak i onim predegzistencijalnim iz nekog vremena, iz nečega što smo naslijedili kroz možda DNK ili tako dalje. Na izgled bojama skromna djela ne nude se na prvi pogled, ali nakon nekog vremena gledaoca uvuku i tad počne nazirati krajolike imaginarne koliko si da fantaziju, trud i vrijeme. Ja radim jednom tehnikom posebnom koju sam ja istraživao recimo nekih 30 godina na bazi je raznih masa i blizu je nekakvom načinu stari slikara koji su radili samo na zidu, ja radim na platnu. Ne? I tako, međutim, to je jedan sad suvremeni likovni izraz i ti krajolici su zapravo jedan način koji vi doživljavate kad gledate svaki puta djelo, to je asocijativno slikarstvo. Svaki naš pogled je drugačiji, recimo, pogled nije nikad nevin, on uvijek prolazi kroz filter emocija. I znači, svaki puta zavisi od naših emocija kako ćemo mi doživjeti nešto što gledamo. Mi gledamo zapravo onog trenutka ono što želimo vidjeti, ne, možda. I zato ćemo ponešto pronaći svaki puta zavisno od našeg raspoloženja na tom mom imaginarnom krajoliku. Marin se ne koristi onim što bi se očekivalo iz naziva izložbe. Nema puno boja, nijansi, detalja i suptilnosti pokreta. Vidite gestu, vidite malo boje, malo to iskriča u boja koja se pojavi iz nekakvih. To su razni tipovi rada, razne tehnike. Recimo, s grafito je prisutan, lazure, jaki namazi, pastoznost. I tako da to daje jedan efekt. Mislim, to je moj način rada. Zavisi svakome kako će se šta dobiti. Umjetnost inače velikim dijelom subjektivna. Ne? Kako ko šta doživlja i neko se dopadne nekome. Neko se dopada nešto drugo i tako. Izložba je jedna od onih koje svakako treba posjetiti, možda i dva put. Tu igru minimalizma, boja i krajnosti kvadrature vjerojatno nećemo uskoro vidjeti u zaprešičkim galerijama. Imamo priliku ovdje vidjeti veća djela nego što bi stala u našu galeriju Razvid. Pa evo, i ovim putem se zapravo i zahvaljujem Antižaj i muzeju Matije Skurjenija što su nas ugostili i prepustili nam prostor za naš program ovogodišnji. Izložba ostaje otvorena do 14. travnja. U Gradskoj knjižnici Ante Kovačića u Zaprešiću Dula Ivana održala je prezentaciju Podržano majčinstvo i radionicu na temu pripreme za porod i babinje. Riječ Dula naime dolazi iz grčkog jezika i predstavlja onu koja služi ženu. Dula je naziv kojim se koristi za imenovanje educirane, stručno obučene i iskusne profesionalke koja se oslanja na svoje znanje i iskustvo da prati i pruža stalnu emocionalnu, fizičku i informativnu podršku i utjehu majci prije, tijekom trudnoće i netom nakon poroda. Sve dule koje postoje jesu porođajna, dula za babinje, dula za potporu majkama koje imaju problematičnu ili visokorizičnu trudnoću i dula za potporu u žalovanju. Prvo imate strast prema mamama, bebama, dati podršku ženama kad vidite žene. Meni se dogodilo, recimo, dođemo u dom zdravlja pa vidim te mlade mame. Nakon što sam ja sve to prošla, koliko stvarno im je teško i niko to ne percipira i tu im treba podrška. A dula možete postati, ima raznih tečajeva. Ja sam članica Hrvatske udruge dula koje svake godine imaju tečaj, znači educiraju žene kako postati dule. Dolaze trenerice izvana, certificirane od DONA institucije i to je to, samo se treba ohrabriti i upustiti u to. Dula daje prijedloge za unapređenje trudova i pomoći u opuštanju, masaži, promjeni položaja te ostalim tehnikama. Sastaje se s trudnicom i njezinim partnerom barem jednom prije početka trudova da bi istražila i raspravila njihove prioritete ili strahove i brige. Imam Facebook stranicu, web stranicu još nemam, ali i na stranicama Hrvatske udruge dula postoje podaci svih dula za čitavu Hrvatsku. Znači, po regijama vi možete dulu naći i šta ta dula točno radi. Ivanina poruka za kraj prezentacije održane u Gradskoj knjižnici Ante Kovačića u Zaprešiću glasi da svaka žena zaslužuje dulu. Tvorac umjetnika Oršić Jakovlje predstavio izložbu Raj na zapadu. Ona ostaje otvorena do 29. travnja u galeriji Kvart.
Hrvatsko društvo likovnih umjetnika uporno je u svojim nastojanjima da dvorac umjetnika Oršić-Jakovlje bude obnovljen i opremljen, kao i da bude izgrađeno njegovo požarom srušeno krilo. U sklopu darovne kampanje skupnog financiranja Zajedno za dvorac umjetnosti u najvećem trgovačkom centru u Hrvatskoj priređena je izložba. Dojmovi, vidite da ste ozarenog lica, znači da vam se sviđa. Je, sviđa mi se izložba. Jako mi je drago da je u ovom prostoru gdje će mnogi koji dođu u shopping imati prilike upoznati umjetnika koji je stvarno poznato lice hrvatske umjetničke scene. Tomislav Buntak, dekan je Akademije likovnih umjetnosti Sveučilišta u Zagrebu i predsjednik Hrvatskog društva likovnih umjetnika. Zapravo uvijek je zanimljivo izlagati u malo, kako bi rekao, alternativnim prostorima za ono što se naziva suvremena visoka umjetnička produkcija, koliko god se nespretno može to tako zvati. Umjetnost je posljednjih godina postala možda slabije dostupna, nemamo je toliko više priliku gledati i uživati u njoj u svojim domovima. Jako malo idemo po muzejima, jako malo idemo po galerijama, tako da smo mi ovdje htjeli napraviti jednu novinu. Motivi Buntakove izložbe predstavljaju suvremeni pogled na slikarsku figuraciju, pri čemu je glavna osnova ljudski lik. Na vrlo osebujan način autor projicira svoju imaginaciju. Izložba se zove Raj na zapadu. Jednostavno je, ja sam iz Zagreba, ovo je od mene na zapadu. A inače moje tematske cjeline vezane su uz pitanja raja, zapravo pitanja onog što danas zovemo ekološki održivom stvarnošću koja može biti lijepa. Na neki način postala je aktualna kad sam shvatio još prije 20 godina da čitav niz turističkih agencija zapravo predstavljaju svoje destinacije, posebno ako su vezane uz pejzaž, ako su vezane uz lijepe krajolike, ako su vezane uz toplo sunčano more, pa čak i kada idete na sjever i gledate polarnu svjetlost, uvijek je to jedan uvid u neki nedosanjani raj, mjesto gdje možemo biti sretni u punini, gdje možemo pobjeći od ovakvih potrošačkih sadržaja koji nas sada okružuju. Izložba je dio prikupljanja sredstava koje olakšavaju nastavak složenog i novčano zahtjevnog procesa obnove dvorca umjetnika Oršić-Jakovlje te provedbu aktivnosti tijekom obnove. Dvorac je trenutno u fazi konstruktivne obnove, čiji se završetak očekuje početkom ljeta. Vjerujemo, imamo dobrih razloga tome se i nadati, da će ona se nastaviti cjelovitom obnovom. Znači, da ćemo dobiti funkcionalne atelje, i ne samo atelje, nego i izložbene prostore, radionice za restauriranje i konzerviranje suvremene skulpture, spavaonice, suvenirnice, knjižnice, puno toga što je zapravo zamišljeno tamo i što je ugrađeno u prostorni koncept novog dvorca. Dvorac Oršić-Jakovlje i u budućnosti želi biti mjesto ushićenog stvaranja koje potiče kreativnost, maštovitost i nekonvencionalne ideje. Pozvani su svi da očuvanje i unapređenje jedinstvenog i jedinog dvorca umjetnika u Hrvatskoj podrže donacijom. Nakon konstruktivne, nužna je i unutarnja obnova dvorca, kao i samo opremanje te izgradnja požarom srušenog krila. Za navedeno je prema procjeni potrebno dodatnih 9 milijuna eura. Više o navedenoj temi otkrila nam je Ana Mičić. Mi smo trenutačno zaduženi za promociju, promidžbu, vidljivost dvorca umjetnika Oršić-Jakovlje i parka skulptura okolo dvorca. I radimo zapravo i na organizaciji, osim na vidljivosti naravno i promocije, radimo na organizaciji razno raznih aktivnosti kojima se promiče cijela obnova i kojima se promiče crowdfunding kampanja koja je trenutačno u tijeku zajedno za dvorac umjetnosti. E sad evo, umjetnici imaju svog posla, oni su u tom svijetu, međutim, uz umjetnika uvijek neko mora biti ko će držati to na nogama i raditi ono sve okolo da bi to izašlo van. A tu ste vi. E sad, koliko je to akcija, evo, stvarno su nekakve i nove crowdfunding kampanje, ali i razno razne aktivnosti koje ove dvora čine nekako bliži ljudima.
Pa svakako ćemo raditi na čestim aktivnostima, biti među ostalim i vjerojatno park u gostima, razno razne umjetničke aktivnosti, vrlo vjerojatno neki koncertići, ovisno što nam prostor, odnosno park skulptura bude dopuštao u datom trenutku. Ukoliko bude bilo nemoguća organizacija, naravno u samom dvorcu poradi obnove, gledat ćemo da te aktivnosti vezane za dvorac umjetnika i park skulptura vežemo za Prijemčeve lokacije, to je danas bila ova galerija Kvart u Westgate Shopping City-u. Sljedeći put će biti nekakva druga lokacija, ali svakako zapravo želimo podići svijest ljudi o tome da u njihovoj neposrednoj blizini, kada govorimo o Zagrepčanima, na kraju krajeva i Kajkavcima, odnosno Zagorcima, da u njihovoj neposrednoj blizini postoji jedno takvo blago poput dvorca umjetnika, a ono najvažnije je taj park skulptura u kojem se nalaze 64 skulpture renomiranih hrvatskih suvremenih autora i on je uglavnom otvoren, to jest on je otvoren cijelo vrijeme, samo što samo jedan mali dio skulptura trenutačno nije dostupan javnosti jer je unutar zone gradilišta, ali recimo da 50-ak, malo više od 50-ak skulptura je i dalje dostupno. Naravno, nije najreprezentativniji prikaz s obzirom da je dvorac u skelama, s obzirom da su radnici okolo, naokolo, međutim, ukoliko se nađete u Jakovlju, dajte si priliku i prošećete malo parkom skulptura, ide nam lijepo vrijeme, park vas zove da im se pridružite. Na kraju krajeva, ako hoćete napraviti piknik u parku okruženi suvremenim skulpturama, imate zapravo jedinstvenu priliku to učiniti, već sada u Jakovlju. Evo, to je ono što u stvari možda, ne možda, nego čak sigurno fali neke, jer uvijek ljudi doživljavaju, recimo, nekakav pročni gledatelj, neku monumentalnost, neku izoliranost, mi i oni. Međutim, upravo ovakvim stvarima se muzeji nisu bauk, ni može se doći, evo što ste rekli, pa skulpture prosvjetati, a što najgore, to je najbolje u stvari, na glavnoj cesti, na putu, ne možete ful. Upravo tako, to ste jako dobro primijetili. Ono što je nama u cilju jest da približimo umjetnost ljudima, da ne bude više takva fama između umjetnika i građana. Tako da sam park skulptura komunicira baš tu ideju, da je tu javno dostupan, ne morate plaćati nikakve ulaznice, možete doći doslovno čak i biciklom u krugu od 30 km, na kraju krajeva i sama sam nekad pedalirala i 50 i 100 čak. Tako da ono, možete uistinu vrlo lako doći jer je vrlo lako dostupan i uživati umjetnosti koja je tu za sve. I umjetnost sada za umjetnost u budućnosti koja je prisutna i koja je dostupna. I to je zapravo jedan light motiv koji će se protezati kroz cijelu kampanju crowdfunding i na kraju krajeva nakon što se dvorac obnovi, ne samo da će unutra primiti umjetnike koji su željni stvarati, imati tamo radionice, na kraju krajeva izlagati, nego je otvoren zapravo i za posjetitelje i to će biti naravno iskoordinirano po obnovi, ali u svakom slučaju interes je da vrata dvorca umjetnika jednom kada bude završen budu širom otvorena svima zainteresiranima. Sve ste čuli, sve znate, vidjet ćete u našem prilazu QR kod koji možete pomoći odmah i tako. To je napravljeno, sve ste moderni. Upravo tako. Zahvaljujemo vam na vašoj svesrdnoj pomoći što nas pratite. Lijep vam pozdrav iz Westgate. Hvala. Vladimir Maleković živio od 1936. do 2003. godine. Povodom 20. obljetnice njegove smrti održan je program u kojem sudjeluje nekoliko institucija. Zagrebačkog muzeja za umjetnost i obrt, za koji je učinio mnogo. U Vršilnici je počelo obilježavanje 20 godina od smrti velikog čovjeka, Vladimira Malekovića. Danas smo se okupili na rođendan Vladimira Malekovića kako bismo prezentirali program koji počinje danas i završava krajem lipnja. Radi se o međuinstitucionalnom programu obilježavanja 20. godišnjice smrti Vladimira Malekovića, poznatog hrvatskog likovnog kritičara i povjesničara umjetnosti, književnika i muzealca, kojemu smo mi u našem kraju posebno zahvalni i na njega ponosni. Naime, on je rođen Brdovčan, a zaslužan je za naš kraj jer je bio idejni osnivač Muzeja Brdovec i Galerije Matije Skurjeni. Program je nastao iz suradnje institucija s područja Zagreba, Brdovca, Bistre i Marije Gorice. Cilj je poticanje sjećanja na stare dane i pobuda za zanimanjem za život i djelo Vladimira Malekovića, autora nacionalnog značaja i međunarodnog ugleda kod mladeži. Vladimir Maleković je imao dvije faze svog života. Prvi je bio likovni kritičar koji zaista možda
mogu slobodno reći da spada u sam vrh likovne kritike Hrvatske 20. stoljeća. On je znao biti oštar, znao biti kojekakav, ali je bio uvijek točan u smislu procjene nekog umjetničkog opusa. Druga faza njegova je ravnateljstvo Muzeja za umjetnost i obrazu, u kojem je ostavio isto tako vrlo ozbiljnog traga. Vrlo je vješto iskoristio situaciju sa univerzijadom, tako da je pokrenuo jednu djelomičnu obnovu muzeja tada, uređenje krovišta, određena proširenja i tako dalje, i dao jedan prostor muzeju u kojem smo mi evo praktički do jučer, do potresa, znači i u fizičkom, a i u nekakvom simboličkom značenju živjeli i funkcionirali. Mi u muzeju pripremamo monografiju muzeja, pa svatko od nas je dobio kao zaduženje da obradi jednu epohu. Ja sam dobila baš tu epohu kad je bio Maleković ravnatelj muzeja, bio je 20 godina od 1983. do 2003. A ja sam se zaposlila u muzeju pola godine nakon njegovog dolaska. Tako da zapravo znam sve što je napravio muzeju, a napravio je puno. Jer je zatekao muzej u lošem fizičkom stanju, znači muzej kao zgrada je bio u jako lošem stanju. Poplavljivo je, prokišnjavalo je, strujen je bilo, instalacije su bile u komi. Tako da je puno radio na obnovi muzeja. U podrumu se otvorili su onda i depoj, i restoran, i Hrvatski kulturni klub, i one unutarnje terase. U jednoj je ljetna pozornica bila, druga je bila u restoranu u funkciji ugostiteljstva. Onda je oformio nove nekakve, na primjer, marketing, PR, znači, budući da je bio godinama novinar, on je bio svjestan da ako se nešto ne poprati u novinama ili u medijima, kao da se nije ni dogodilo. Znači, bio je svjestan toga i oformio je te neke nove službe. Prvenstveno to što sam rekla, onda je proširio restauratorske radionice, dokumentaciju, informatičku službu, nabavljeni su i kompjuteri. To vrijeme masu ovih velikih kulturoloških projekata je bilo za njegovo vrijeme, od ne znam svakdana do blagdana baroku u Hrvatskoj, ili još kad je došao tek je bila Hrvatski narodni preporod. To se ja zafrkavam, Hrvatski narodni preporod je bila 85. A novi stalni postav je otvoren 95. Znači, a zapravo počelo je sve kad se skinuo stari stalni postav u to vrijeme za tu veliku izložbu. I da bi se nakon 10 godina tek, i to nakon Oluje, mjesec dana nakon Oluje, se otvorio naš novi stalni postav. Znači, puno tih velikih projekata, Biedermajer u Hrvatskoj, barok u Hrvatskoj, granice Hrvatske na zemljovidima i tako dalje. Znači, puno gostujućih sjajnih izložbi. Puno sponzora je, mislim, ta sponzorstva su bila za današnje vrijeme nezamisliva. Ostavština Vladimira Malekovića temelj je današnjega formalnoga i neformalnoga kulturnog djelovanja u ovom kraju. Taj povjesničar umjetnosti inicirao je osnivanje kulturnih ustanova, poticao razvoj likovnog stvaralaštva i stalno podizao razinu svijesti o važnosti očuvanja baštine. Došli smo do kraja i ove epizode Jelačić grada. Uživajte dalje uz program Televizije Zapad. Doviđenja.